Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Županijski 60. Večeras sam za vas pripremio posebne goste, goste koji će razgovarati o jednom problemu koji nas muči već 20 godina, a kako stvari stoje, muči će nas još jedno 200 godina. Stoga, evo, čast mi pozdraviti Zdravka Modruša, ravnatelja Hrvatskog centra za razminiranje. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodina Mladena Crnkovića, predstavnika ureda ravnatelja Hrvatskog centra za razminiranje. Dobro večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Da li sam ja to dobro rekao u početku? S tim minama nikad ih ne možemo. Evo, 17 godina je od rata, još uvijek ih ima jako puno. Postoji ih. Kojim tempom se to razminira? Koliko ih je još ostalo? A ako mi gledamo ovdje iz središta Zagreba, mislim da se razminirava jako dobro. Međutim, moramo biti svjesni da još uvijek ljudi žive uz minski sumljiva područja. Znači, ipak ne razminirava se tako brzo kao što bi ti ljudi htjeli. Međutim, moramo reći da više u Hrvatskoj nema nekih velikih infrastrukturalnih objekata, da nema bolnica, da nema domova zdravlja, da nema dječjih igrališta, da nema osnovnih škola gdje su također u tim objektima ljudi isto znali pogibati. Znači, toga više nema u Republici Hrvatskoj. Ostalo je otprilike 26% poljoprivredne površine, 13% makije i ovo ostalo su šumska područja, makije i krša. Ali evo, odmah da kažem, da, 22 godine mi smo već prisutni, odnosno mine su prisutne u Republici Hrvatskoj, ali bez ljutnje ipak 200 godina još sljedeći nećemo biti pod minama. Hrvatska je potpisnica Otavske konvencije, do 2019. mi smo dužni razminirati se. Da. Mi to možemo uspjeti, imamo kapacitete, imamo znanje, fali samo jedna lagana stvar, to su novci. Gospodin Madan mi je bio objasnio pripremi emisije da postoji na internetu vaša karta koja svakome omogućava da vidi točno sumnjivu minsku površinu, da ajmo reći do tančine, da može doći na površinu koja je i vidjeti da li je njegova zemlja označena, nije označena. To ovako dosta znači za ljude koji žive u nekim prostorima. Mnogi ne shvaćaju ove opasnosti koje jesu na tabla, tu je neka šta ima veze i prođu dalje. Da. Pa, gledajte, u Republici Hrvatskoj, evo da možda krenemo sa nekim logičnim slijedom, imamo još današnji dan, jučer je bilo 734 kvadratna kilometra minski sumljivog područja, danas je 733 kvadratna kilometra minski sumljivog područja. Evo, na televiziji gledatelji mogu vidjeti ovu kartu koja je na internetu. Evo, to je karta iz našeg sustava i tu svaki čovjek koji ima pristup internetu može komotno doći, vidjeti, ulogirati se. Ne tražimo mi neku lozinku i da se nešto plaća ni ništa, nego jednostavno da ljudi mogu pogledati da li je njihovo zemljište ili negdje gdje će ići na pogotovo, izlet. Pogotovo, recimo, imao sam prilike, posle će i gledatelj vidjeti uz rijeku Kupu primjerice. Da, tako je. Mnogi se odlučuju u ovako lijepim vremenu otići na raftinge ili nešto i dogodi se da se pristane uz obalu koja je minirana. Što onda? Table su vidljive sa korita. Iz rijeka su table naše vidljive isto. Na nekoj normalnoj udaljenosti uvijek su vidljive i naše table. Ali ljudi mogu doći dakle, na internet i vidjeti točno gdje im prijeti eventualna opasnost od minski sumnjivog područja. U Hrvatskoj najviše je zagađena Ličko-senjska županija, poslije nje dolazi Sisačko-moslavačka i na kraju Osječko-baranjska. Dobro, postoji ih još 12. Da, 12 sveukupno, 12 županija. Gledao sam prostor Karlovca. Karlovačka županija koja je sad trenutno je dosta očišćena. Da li je to bilo radom ili je bilo malo površina pod minama? Ne, pa bilo je dosta u Karlovcu, u Karlovačkoj županiji, ako se ne varam 40 i nešto kilometara, još ima 50 i nešto. Neka mi župan ne zamjeri, onako se svaki mjesec nas dva čujemo i raspravljamo oko toga. Ali sustavnim radom dolazi se do rezultata. Karlovac, kao grad Karlovac je proglasio sebe Karlovac bez mina i onda je on našao fond neki koji je ulagao u razminiranje. Zatim i Karlovačka županija svake godine, unazad ne znam koliko godina, već donira isto za razminiranje Karlovačke županije. Ali sustavno se radi i onda se to miče od velikih gradova. Evo, na primjer, spomenuli ste i Osječko-baranjsko. Ona je na trećem mjestu po zagađenosti. Sad ne znam točno koliko ima, ja mislim 128 kvadratnih kilometara. I vidite, kad sustavno radimo, sad smo nabasali na jedno minsko polje i uništili smo ga skroz. Dakle, 1200 protutenkovskih, protupješačkih mina smo uništili 2.5., 3.5., 4.5. Isto, znači mi ćemo to pomalo od tih središta, od pravaca,
recimo od turističkih pravaca isto mi ćemo. Ali evo možda da se vratimo na ovu kartu što je gledateljima vidljiva, odnosno što će sad biti vidljiva. Svatko ko ima pristup internetu uđe na HCR-ovu stranicu i može to komotno pogledati mikrolokaciju koja ga zanima. Mi tražimo samo da se logira, ukoliko baš traži mikrolokacije, one, onda se točno zbilja može se vidjeti svako raskršće, svaka kuća se može vidjeti, svaki pojedini objekat se može vidjeti gdje se nalazi i neću reći baš svako stablo, možda bi bilo ovako. Previše za očekivati. Još da postoji nacrt Dikova mina. A ono što imamo i mi, ali to je ipak, to nije za recimo ostale ljude, to je ono što mi baratamo, mi to imamo isto pohranjeno u našim bazama podataka gdje se vidi gdje su mi. Imali smo prilike vidjeti sad na televiziji prostor Zadra. Zanimljivo je tamo uz ceste, na križanjima cesta su minirani prostori, primjerice Pristek, to je stara cesta Šibenik Zadar, tamo često prođem, kod brata idem. I nisam ni znao da u ovom jednom zavoju da je iz druge strane minirano. Tek sad vidio sam tablu poslije, to sam se sjetio. Uh-huh. Što s tim? Da li su to od prioriteta te rubni dijelovi gdje se i kreću i ljudi i stranci? Stranci baš puno se ne obaziru na te table mine. To njima i ne znači puno. Oni nisu ni svjesni gdje su došli. Ipak se varate malo. Kako mi imamo svoj server, onda vidimo koliko ljudi ulazi na naše internetske stranice. I čim dolazi ljeto, čim dolazi ovako lijepo vrijeme, mi točno vidimo iz kojih zemalja je pojačan ulaz kod nas na internete da se vide gdje se nalaze minski sumljiva područja. I baš stranci se informiraju. Baš evo, njemačko veleposlanstvo ima kod sebe na njihovoj stranici baš direktni link za našu stranicu. Tako da svi ljudi koji posjete njihovu stranicu mogu se odmah informirati i kod nas kako je minsko sumnjivo područje. Ali pošto Hrvatska većinom živi od turista i za turizam i oko turizma sve se vrti, tako je kod nas donešena jedna strateška odluka da se ide u razminiranje, baš ovo što ste rekli, tih pravaca, recimo turistički. Da. I sada ove godine 99% svih važnijih turističkih pravaca table će biti maknute da ih turisti ne vide, da uopće ne dolaze. To je, bit će maknute mine da ih ne vide. Mine, oprostite. Da, mine. Biće razminirano područje, neće table biti micane. Ovako to je kazneno djelo ako se diraju. Kad smo kod table, često srećemo se sa situacijom da ih ljudi prisvoje, pa pokriju svinjac, pokriju seću kućicu, toga ima na izobilje, ajmo reći. Ono, šta, išao sam u šumu pa sam donio dvije table, taman mi treba za dimnjak izrezati ono lim da podvučem pod crijep. Kako nas s tim izaći na kraj? Evo, prvo, bez ljutnje, ali nemojte ljudima davati ideju, dakle, što se može sa tablama, ovako malo šale. Ali diranje table je otuđenje tuđe imovine, odnosno HCR-ove. Ali to je dovođenje života tuđih u opasnost. I ugrožavanje života, jer vi kao dobronamjerni putnik bilo gdje da dođete u Republiku Hrvatsku, Hrvatska je po toj istoj Otavskoj konvenciji, što sam je spomenuo, dužna se razminirati, ali isto tako imati svoje minsko sumnjivo područje pod kontrolom, odnosno obilježeno, trajno obilježeno. Ono je sad obilježeno u Republici Hrvatskoj, cirka 16.000 tabli. I da, pojavljuje nam se da ljudi odnesu, da otuđe te table. Mi svaku tablu koju ne vidimo mi je zamijenimo i svaka je takva tabla registrirana kod nas, opet u našem kompjuteru. Ali i mimo toga to se prijavljuje policiji. I policija po službenoj dužnosti onda pokreće i mi smo našli par slučajeva, to što ste spomenuli, kako ljudi se znaju snalaziti sa našim tablama. Ali molimo, evo, apeliramo na građanstvo svekoliko da ne dira te table, jer mogu dovesti prvenstveno oni koji se kreću tuda, a to su uvijek ili vaši rođaci ili sinovi, kćeri ili ne znam, bilo ko, znači ko se tu kreće. Išli ste ovaj tjedan u Gospić, bio i predsjednik Sama. Tako je. Tamo je, nažalost, najgora situacija. Zašto je to tako u Ličko-senjskoj županiji? Pa, tamo je bila, imali su nesreću da imaju dvije crte fronte. Imali su, sa jedne strane bila je, kako se zvala, Cazinska krajina, odnosno 5. korpus armije BiH, i to je isto taj dio Gospića, znači oko Lapca, ili ovdje gdje je baš oko Gospića bila prava crta fronte. Pa se pomjerala često. Na Velebitu i pomjeralo se je. I sustavno se je miniralo i ono što je gore od sustavnog miniranja, to je nesustavno se je miniralo, znači brze izmjene snaga kad su bile, svaka je sebi minirala i samo se povlačila.
153 kvadratna kilometra u Gospiću, ali evo ljudi se tamo pridržavaju, odnosno u Lici, ne u Gospiću, da me gradonačelnik ne bi sad odmah zvao, dakle u Lici, ali ljudi se pridržavaju tamo, oni su svjesni toga i evo ja moram izraziti jedno veliko zadovoljstvo. Mi smo jučer bili u Gospiću i tamo smo kraj spomen doma Nikole Tesle, ali malte ne na samoj ogradi, recimo 2 metra od ograde, naše su table. I sad našli smo donatora koji će to razminirati o svome trošku. Tvrtka koja se bavi razminiranjem, razminirat će to o svome trošku. Ali prije mjesec dana bili smo isto u Gospiću na 200 metara, na glavnoj cesti od bolnice, glavne bolnice. Njihove isto je bilo, to nisu minska polja, da ljudi ne misle da su to minska polja, nego to su zvončići. Zvončići su, da, orkanski zvončići, oni su bačeni tamo i evo mi smo i to uspjeli riješiti, isto donator Savezna Republika Njemačka preko svoje tvrtke ASB-a koja se bavi humanitarnom radom i to je riješila. Ali zbilja je tamo situacija što se tiče mina ovako malo... Da li sam teren tamo zbog kraškog prostora krši je, većina se mora odrađivati ručno? Ne, dole na Ličkom polju baš i ne, dole mogu i strojevi, ali čim se popnemo u Velebit, mi smo imali i ove godine ćemo imati oko Malog Alana na Tulovim gredama i sve po Velebitu, samo ručno se može raditi, ne može doći apsolutno nikad. Kamen po kamen pomica da bi se... Da, ne baš kamen po kamen pomica da bi moglo se doći do eksplozije, ali dečke znaju što rade i svaka im čast. Dobro su obučeni i spremni za to, ide se metal detektorima i gleda se ovo što ste pitali da li ima upisano i mine unutra i onda kad su oni na terenu onda im mi dajemo, mislim prije toga im dajemo na uvid gdje god se pretpostavlja da imaju kakve mine. Bilo je spomenuto da su se iz EU malo onako žalili da ih se nije spomenulo neki dan da su i oni veliki donatori razminiranju. Obično HCR ne spominje samo ni velike donatore i male, svaka je donacija dobro došla i ovom prilikom moram se ispričati, ali zbilja ja sam bio tamo na svima i mi smo spomenuli Europsku uniju, osobno sam je spomenuo kao našeg zbilja najvećeg donatora. Samo ove godine mi smo iz predpristupnih fondova povukli, HCR je uspio povući 4 miliona eura za sada. Samo do sada 4 miliona eura, nadamo se još da ćemo povući do kraja godine još nešto novaca. Ali dakle, Europska Unija, najveći donator, Amerika, Sjedinjene Američke Države putem svog fonda, oni imaju ITF fond sa sjedištem u Ljubljani, oni su isto jako velik donator, Savezna Republika Njemačka, Kraljevina Norveška, Japan. Recimo Japan je prošle godine kad je tsunami poharao Japan, oni su nakon par tjedana, već su unaprijed bili odlučili, ali nakon par tjedana oni su Osijeku poklonili 300 tisuća eura što smo razminirali 350 tisuća kvadrata, tako. Isto, mislim, bez obzira što je kod njih se to dogodilo, oni su ipak pokazali svoje veliko srce i darovali su Hrvatsku. Spominjali smo kartu koja je na internetu. Da li i zemlje koje su u našem susjedstvu imali su, nažalost, situaciju rata, imaju takve karte? Od kog smo mi to kopirali ili je to naš proizvod? Gospodin Mladen? Ne, nemaju. Oni to nemaju. To je naš doista jedinstveni proizvod. Možda čak jednog dana bude i brend, tako da doista smo ponosni na to. I evo, i kao što je ravnatelj spomenuo, iz mnogih zemalja svijeta, ja bih rekao, ne samo Europe, ja dobivam mailove iz Amerike, upite da li je sigurno recimo prema Dubrovniku, pa vidjeli su na karti, ali još uvijek oni žele kontaktirati s nama i tako, da doista je to jedna zanimljiva situacija i sad će biti sve više i više takvih upita i posjeta na naš, naravno, na naš taj MIS portal u okviru naše web stranice. Koliko dugo postoji taj portal vaš u funkciji ovako? 2008. godine je pušten. To je donacija Kraljevine Norveške, ta cijeli taj sistem koji imamo, ta vrijeda negdje oko 800 tisuća eura, uračunajući scan centar uz to, tako da imamo zajednički. Da je to jedna isto donacija na neki način koji smo mi evo pretvorili doista u jedan minski portal da može svako. Kako je suradnja sa lokalnim vlastima? Koliko lokalne zajednice pomažu vama kao Hrvatskom centru za razminiranje, recimo na tim tabloma, na tom svemu? Da li se oni sami pokušavaju uključiti da se to što prije riješi kod nas? Po županijama. Evo, sami ste govorili da se župan često zove. Kak je sa općinama?
Pa evo ja bi, oprosti ravnatelj, naime, mi smo imali prije par godina, prije tri godine problem jedan u Otočcu. Dosta je bilo skoncentrirano i dosta je bilo krađa i uništavanja tih oznaka. Prije toga smo imali u Zadru da bismo jesenas imali malo na prostoru Vukovarsko-srijemske županije. Imamo izuzetnu suradnju sa svim lokalnim zajednicama, područnim i kako županijama, tako i gradovima, općinama. Ravnatelj je spomenuo Gospić, u Otočac imamo sa Osijekom izuzetne odnose, manje više sa svim koji imaju taj veliki problem, s Petrinjom, da ne govorim, Glinom i o tim dijelom. To su, ja sam u biti sad usput je nabrojio pojedine crne točke u Republici Hrvatskoj gdje doista imamo taj gusti minski problem, pa naravno ljudi su svjesni toga i dobro surađuju s nama i još će nazad morati surađivati koju godinu dok završimo. Nažalost, evo, i sam sam s prostora koje je minirano, dole sam iz Orašja, čovjek koji je došao pokazati otkud kreće minsko polje na mojoj zemlji, je smrtno stradao jer je napravio korak više. Da li ljudi su previše opušteni i ne boje se više mina? Dosta je godina prošlo, misli tu je puteljak moj kojim ja mogu ići i onako ne obaziraju se na sve te upozorenje. Pa ja mislim da ljudi jesu doista malo opušteni i moram priznati da se to više odnosi na odrasle ljude, jer mi je evidentno da mi nemamo stradavanje djeteta od studenog 2004. godine, zahvaljujući našim edukativnim aktivnostima. Dobro, o tom možemo kasnije. Tako da stariji i odrasli olako drže i tu našu oznaku i to naše upozorenje. I bez obzira što je zapriječena kazna od 2 do 10 tisuća kuna do poznatog počinitelja, da li uništenja, otuđenja ili neovlaštenog ulaska u minsko polje. Tako da, doista iz nekih raznih pobuda, a znamo da je kakva je malo ekonomska i gospodarska situacija, pa ljudi idu, ljudi srljaju prema šumi, prema minskim prostorima i nažalost stradaju, kao što smo imali slučaj pred Uskrs u Mošćenici. Dakle, čovjek je parkirao sa lijeve strane oznake traktor, ušao neovlašteno u minski sumnjivo područje, malo je zapalio korov, 50 metara je bilo dovoljno duboko da je ušao i naišao na prom jedan. Vi znate što je prom jedan. Prom, kao ona iskoči iz zemlje i aktivira se. Rasprskavajuća i tu nema pomoći. Nažalost, poginuo. Vi u sklopu svoje promotivne kampanje imate i video spot koji svake godine putem medija obavještavate građane o opasnosti na mine. Ja predlažem da ga pustimo u emisiji onako da ljudi vide kakav je spot, o čem se radi, pa ćemo se vratiti na trgu studija. Može, hvala vam. Stočari, poljodjelci, lovci, ribolovci, šumari, planinari, djeco. Jeste li svjesni opasnosti? Mine su još uvijek oko nas. Evo nas natrag u studiju. Ovo je bio spot koji se tokom godine sve televizije ga vrte, na radiopostajama se može čuti. I opet ljudi, nažalost, to lako shvate. A evo, ako dopustite samo par riječi, dakle, mi, Mladen je već rekao, dakle, da imamo edukativne programe. Imamo posebno programe edukativne za djecu, posebno za lovce, posebno za poljoprivredno stanovništvo, posebno za pirotehničare isto, mislim, oni su svaki dan u tome. Ali evo, nama puno pomaže, to moram vam spomenuti, zakladu Hrvatska bez mina. HCR je osnivač zaklade Hrvatska bez mina i jedan od njenih osnovnih zadaća je, dakle, i edukacija lokalnog stanovništva. Tako da vam je i predsjednik Josipović bio prije nekoliko mjeseci u Baranji, gdje smo kako bi lijepo rekao da nikoga ne reklamiram, ali dakle kooperante od jedne naše velike firme educirali da oni ne ulaze u minsko sumljivo područje. Rekli ste da je vaš susjed u Orašu, ako se ne varam, zagazio jedan metar. Da, oni postavljaju te mine što je najgore. I zagazio jedan metar više. E tako isto poljoprivrednici, znate i sami da je u Slavoniji zemlja sve što se može imati. Od zemlje i onda se živi, mora se. Pa da, mora se orati. Onda on 20 godina ili 10 godina ore blizu table, onda kažem, ja idem samo još preći metar. Onda evo, mi tako pokušavamo doprijeti do poljoprivrednika,
to je jedan od tih edukacijskih programa, da i puste taj jedan metar, jer mi do 2019. ćemo se razminirati, Hrvatska će biti bez mina, ako bude novac. To je ovaj program što vi imate kao 2019. To je... To je Otavska konvencija, vam je skupina država koja je potpisala sporazum, Otavsku konvenciju. I ona je međunarodno pravo iznad domaćeg prava i mi moramo poštivati, a ona vam se dijeli na 4 dijela, to je edukacija lokalnog stanovništva, i ne samo lokalnog, nego edukacija stanovništva, obilježavanje, trajno obilježavanje minsko sumnjivog prostora, uništavanje mina protupješačkih u bilo kojem pogledu, da nema transporta, proizvodnje, prodaje, bilo što s njima, nego samo uništavanje, osim male količine za edukativne svrhe, i ova najteža stvar je razminiranje, odnosno najskuplja. Nije najteža, ali je najskuplja, recimo, ta stvar. Što je sa žrtvama? Recimo, mi govorimo o minama, što je sa žrtvama? Kako s njima? Da li oni imaju pravo na neku odštetu od Republike Hrvatske, s obzirom da im je neki ne svojom krivnjom završe i poginu, stradaju, još gore kad stradate, pa cijeli život ste invalid na tuđoj skrbi. Imaju žrtve sve svoja prava, od raznih konkretnih osobnih prava, na njegu, na doplatke, manje više na besplatne udžbenike, pravo na domove, na prioritete i tako. Ima dosta tih, ja bih rekao, prava koje imaju. A inače, naši su djelatnici pirotehničari osigurani. Dakle, najmanje po kolektivnom ugovoru, najmanje 400.000 u slučaju smrti i 600 u slučaju trajnog invaliditeta, tako da društvo se unaprijed već pobrinulo. A za civilne žrtve također postoji nekoliko udruga koje se brinu, i nekoliko imamo i domova, imamo i posebnih tretmana, posebnih priredbi koje se obavljaju za te ljude, i tako da nisu zaboravljeni. Imamo koordinaciju, jednu veliku koordinaciju gdje su mnoge nevladine udruge upravo koja se bavi žrtvama mina u Republici Hrvatskoj, i vrlo, vrlo uspješno djeluju. Evo, prošli mjesec je bio mjesec travanj, mjesec borbe protiv mina. Kako ste vi prigodno to sve obilježili? Pa evo, Opća skupština je, ja bih prvo uvodno rekao, na svojom 60. zasjedanju 2005. u prosincu donijela rezoluciju kojom proglašava 4. travnjem Međunarodnim danom o opasnostima od mina i pomoći u protuminskom djelovanju. Mi u Hrvatskoj tada sigurno i svake godine obilježavamo prvenstveno te 4. travanj na način da svake godine smo na drugoj lokaciji, da li u županiji koja ima minski sumnjiv prostor ili ne. Ove godine smo bili u Zagrebu na Cvjetnom trgu i moram priznati da je bilo vrlo, vrlo uspješno. Da smo doista naišli, puno ljudi nam je prilazilo sa pitanjima, jer grad Zagreb, ajmo reći, ne živi minski problem, ali on tu 50 km od Zagreba. Tako da ne može... Imamo već u Pisarovini prvo minsko polje. Tako je, tako da ne može biti ljudi imuni na to. Djeca idu, ne znam, bakama, djedama, izletnici i tako. Mislim, treba doista na neki način educirati još i više Zagrepčane nego što je to učinjeno. I onda smo mi u Republici Hrvatskoj tada rekli, a neka bude travanj mjesec zaštite od mina. Iz vrlo prostog razloga. Priroda se budi, dolazi proljeće, svi mi idemo malo prema prirodi, izletnici, djeca, poljoprivrednici, lovci, ribolovci i tako dalje. I prilazimo svi u šume i da upozorimo sami sebe da postoje te oznake, da postoje mine. Da prespavali smo zimski san, ali ipak da vidimo da je to naša, nažalost, još stvarnost. Prema tome, travanj po vrlo pojačanim aktivnostima, zahvaljujući prvenstveno, vi ste nama jedan oružje mediji, to je jedino je najvažnije u tom dijelu, ste nam oružje, tako da je mogućnost pomoću koga mi možemo odaslati poruke naše upozorbe, i idemo po lokalnim radio stanicama, televizijama, tiskovinama, vršimo i obuke, kazališne predstave za djecu od 1. do 6. razreda, prezentacije za učenike 5. do 8. i tako dalje, da doista nam ovaj travanj je bio vrlo, vrlo uspješan. I moramo priznati, i svake godine, unazad 9 godina, mi zadnji tjedan u travnju imamo međunarodno savjetovanje u Šibeniku, koje doista je impozantno. Ove godine je bilo, ja mislim, najobimnije što se tiče i posjeta. 230 ljudi iz 45 zemalja svijeta. Evo, na taj način dokazujemo da smo respektabilni i respektabilan centar. Tako da i na taj način, i na vježbom našom na poligonu Gajko Skradina, gdje se strojevi i ostala oprema za razminiranje testira i pokazuje. Evo, pokažemo ljudima i približimo našim pučanstvu taj minski problem.
Imali su gledatelji prilike vidjeti, bile su snimke, detalji iz razminiranja, ajmo reći, tog kraškog terena koje je nepristupačno strojima, bili su prikazani strojevi. Koji je postotak koji se može ručno odraditi, koji je postotak koji se, evo ponovo, tih istih kadrova? Da, ovo su tulove grede. To kad smo išli, dakle, ako smijem, nećete se ljuti, malo moram reklamirati naše donatore velike, to je Vipnet će ove godine razminirati jedan veliki dio tulovih greda. Ali evo sad, pitali ste za strojeve. Ovisi sve o terenu. Mi imamo tako dobre karte da pustimo ljudima da gledaju, a onda naše karte što je za našu internu upotrebu su još bolje. Tako da ovisi sve to o terenu i da li može se strojem razminirati ili samo ručno ili miješanu metodu ili sa psima ili već kako bi išlo. Ovo sve što vide gledatelji na televiziji, to su sve strojevi domaće proizvodnje. Dakle, imaju 4 tvrtke u Republici Hrvatskoj koje proizvode strojeve. Strojevi su vrhunski, najbolji na svijetu. Mislim, bez imalo ljutnje, ali trenutno nema boljih strojeva na svijetu od hrvatskih. I to je taj naš model razminiranja koji bi htjeli svi uzeti, koji bi htjeli, evo ovdje vidimo jedan kraški dio gdje stroj ide uzbrdo i on vam je sad dužan, taj stroj, 20 cm ispod zemlje, recimo, ajde samljeti tu zemlju ili tako nešto, ili kamenje ili tako nešto. I oni su zbilja dobri i strojevi su se pokazali dobri na svim kontinentima. Imao sam prilike vidjeti jednu tvrtku tu u Zagrebu koja proizvodi, pisalo je USA Army na njima, što znači da je to za uporabu i američke vojske. Da, tvrtka Docking proizvodi za američku vojsku, isto proizvodi strojeve koji se primjenjuju, ja mislim da su u Iraku, primijenjeni u Afganistanu, ali oni izvoze na sve kontinente. I u Afriku, i u Europu, kod nas tu imaju jako puno strojeva, u Bosni i Hercegovini imaju jako puno strojeva, Rusima su prodali strojeve, ne znam, mislim, evo, strojevi su zbilja vrhunski, hoćete, mi dijelimo ono malo kao djeca bez ljutnje, ali velike, male i srednje, po tonaži se tako dijela. Dobro, i koliko je vijek jednog stroja? Vidjeli smo sad onu snagu jedne eksplozije koja... sjećam se rata koja može okrenuti tenka od 40 tona. Što se dogodi s takvim strojem kad naleti na minu? Svaki taj stroj vam je prošao certifikaciju kod naše tvrtke HCRCTRO. I on ima ispred sebe mlatilice, ovdje se jako lijepo vidi. I sad on kada naiđe na minu, ona njemu digne taj cijeli prednji alat, digne mu u zrak, ne rasturi ga, ali ono što se rasturi, stroj se povuče, mehaničari odmah dolaze, popravljaju ga i stroj nastavlja sa radom. I svaki taj stroj, svake godine je dužan ići na našu certifikaciju i dužan ima certifikat. Znači, pitali ste za radni vijek stroja, tako je sve jedno, 10 godina, jedna godina, on isto mora raditi. Ili neće ući u minski sumljivo područje. Ja predlažem da predahnemo za reklamu, pa ćemo se raditi natrag u studiju. Hvala. Između Zagrebačke katedrale i autobusnog kolodvora u samom središtu grada na Branimirovoj tržnici nalazi se restoran Antin Gaj, koji vam nudi u svojoj bogatoj kuhinji hrvatska tradicionalna jela. 10 jela ispod peke, 30 gotovih jela, 20 jela s roštilja, te 20 jela od ribe. Uz sva jela nude se i domaća vrhunska vina. U Antinu Gaju možete organizirati razne proslave poput krstitki, krizmi i rođendana. Ako vam je teško dići se iz ureda ili stana, na usluzi vam stoji besplatna dostava, koju možete naručiti na broj telefona 4573569 od 9 do 22 sata. Denovin je visoko kvalitetan prirodni proizvod koji potvrđuje svoju učinkovitost kod problema cirkulacije i komplikacija koje iz toga proizlaze. Penovin uspješno pomaže kod oslabljene cirkulacije, ateroskleroze, gangrene, otvorenih rana na nogama, hladnih ruku i nogu, trnjenja i grčeva u nogama, te povišenog krvnog tlaka i šećerne bolesti. Penovin je pripremljen u tekućem obliku, od crnog vina vrhunske kvalitete s ekstraktima bilja. Penovin ne sadrži alkohol. I
I petu godinu zaredom održava se nogometno-humanitarni turnir Green Cup, no ovoga puta na novoj lokaciji, na centralnom terenu Srd Šalata, u trajanju od 26. svibnja do 16. lipnja, na najjačem turniru u Hrvatskoj na umjetnoj travi. Najbolji nogometaši velikog i malog nogometa odmjerit će svoje snage na terenu srednje veličine. Kotizacija 2000 kuna. Prijave traju do 23. svibnja. Sve informacije pogledajte na www.green-cup.info ili nazovite 091-767-3099. Sigurno se brinete za sigurnost ulaganja. Nestabilnost tržišta nikad nije bila veća. Budućnost nam je nesigurna. Zato morate ulagati. Jedino ulaganje sa sigurnim rastom. Ulaganje u djecu. Jer vaša budućnost ovisi o nama. A naša sadašnjost ovisi o vama. Pomognite SOS Dječjem selu Hrvatska i učinite svijet boljim mjestom već danas. Nazovite 060 9003. Hvala vam. Kvisisana, biljna drogerija sa 20-godišnjim iskustvom, nudi vam savjete, preporuke i konzultacije za vaše tegobe i stanja, te veliki izbor ljekovitih proizvoda. 01-4817-984. Biljna drogerija Kvisisana, Trg bana Josipa Jelačića 15, u Dvorištu. Evo, vraćamo se natrag u studiju. Za sve one koji su sad uključili, s nama su gospoda iz Hrvatskog centra za razminiranje, gospodin ravnatelj Zdravko Modrušan, gospodin glasnogovornik ili predstavnik ureda, gospodin Mladen Crnković. Ostali smo dužni jednu stvar, a to je financiranje. Vidjeli smo na internet stranicima mali telefon gdje ljudi mogu donirati sredstva, ali iz kojih sredstava se vi financirate? Da li iz proračuna? Čuli smo riječi donacije, postoje zemlje koje su prijateljske pa nam daju. Kako još? Pa ja bih počeo sa prvom konstatacijom, možda je to i dio hvale, da je Republika Hrvatska jedna od jedinih na svijetu koja razminiranje financira najviše iz sredstva državnog proračuna. To je na bazi 63% svake godine, plus ako ćemo imati kredit Svjetske banke, dakle to je daljnjih 8-9%, zatim pravne osobe, kako mi zovemo, to su velika poduzeća u državnom također vlasništvu. To bi HEP, bile su nekad ceste željeznice, sad su više Hrvatske šume koje su definitivno nazočne u financiranju uz Hrvatske vode. Dakle, to je jedan način državnog proračuna i naravno dolazimo do donacija koje su zastupljene sa 17% ukupnom kolaču tih financijskih sredstava i od toga 90% su inozemne. Tako da evo, na taj način isto zaokružimo taj financijski krug koji eto, još nas donekle drži. Ali što dalje, to će nam trebati sve više sredstava da bismo, što ste sami na početku spomenuli sa gospodinom ravnateljem, dostigli plan, taj nacionalni program koji nam je Hrvatski sabor zadao. Kad smo kod financiranja, mnogi govore da se mogu novci za deminiranje, razminiranje povući iz fondova Europske unije. Primjerice, ovo zemljište koje se razminira, to je zemljište koje nije bilo 20 godina tretirano nikakvim sredstvima i ono je spremno za ekološku proizvodnju. Kako stojimo s tim? Pa evo, HCR je prošle godine i tražio od vlade i da se promijeni zakon o poljoprivrednom zemljištu i tu smo isto uspjeli. Dakle, svako onaj ko razminirava poljoprivredno zemljište, taj 40 godina ga dobiva u dugotrajnu koncesiju. Nije dužan plaćati naknadu, nego je samo dužan platiti razminiranje. Ali to mora napraviti u roku od 2 godine. Znači, ne može on to držati onako sa strane. A inače, iz Europe su ljudi bili, baš su poticali da mi razminiramo poljoprivredne površine kako bi se moglo baviti ekološkim uzgojem. A i prije sam vam spomenuo, dakle, da Europska komisija, naš najveći donator, je ove godine 4 milijuna eura dala isključivo za poljoprivredne površine. Dakle, samo zato da pokrenemo proizvodnju i da napravimo bilo što. Mi svoje razminiravamo, ali onda poslije to na lokalnoj upravi, što će lokalna uprava sa tim zemljištem, to je njeno. Ako je privatno, mislim, onda je to privatno. Mi se u to ne miješamo.
Često srećemo situaciju da ljudima je predugo čekat pa sami krenu u akciju, sami to krenu razminirati. Neki uspiju, neki da, ne. Da, ali dokada? Ne bi poticao ljude da tako nešto naprave nikako. Bilo je par slučajeva da je i čak jednom i kad sam gostovao na HTV-u bio je takav slučaj da, sorry što spominjem konkurentsku kuću vašu, ali onda pustili su prilog kako čovjek sam razminirava. Dakle, on će vidjeti ono što vidi, on će maknuti, ali bio je slučaj baš u okolici Obrovca gdje je pastir jedan sam razminirao i on je razminirao i onda je brat njegov došao čuvati ovce i onda su naišli na podzemnu minu, ukopanu. I onda je brat ostao bez noge. Isto tako uvijek se može dogoditi. Ovo je humanitarno razminiranje, mi garantiramo i svim svojim propisima i SOP-ovima i standardnim operativnim postupcima i tvrtka garantira da je napravila i na kraju HCR pregledava to sve nekoliko puta i MUP nas sve nadzire i svi mi to gledamo i gledamo da ništa ne ostane. Sad možete mi pitati da li nešto događa ostane. Događa se da ostane. Ne, mi nismo našli baš kada mi prođemo da bi nešto ostalo. Evo, sve ove institucije da. Kada prođu, baš da je nešto ostalo. Spomenuti slučaj pristega. Bilo je nađeno kod crkve, kod škole. Tako ja sam imao priliku malo bratu pregledavati teren dvorišta. Pa sam našao onih cijevi malo more još u zemlji, pa me zanima kako to pirotehničar da prođe. Bila je neka firma iz Južnoafričke republike, da nisu vidjeli cijevi u zemlji. Mislim da ih nisu detektirali, ja sam ih sa ručnim detektorom otkrio. Dakle, na početku, dok još HCR nije zaživio u punom svome obimu, dolazile su tvrtke razno razne i vlade su ih pomagale da oni to rade. Sad, kako su radili, opet su i oni imali svoje pravila. Ali svaki komad metala na koji metal detektor se čuje, mora biti pregledan. Da mora nije biti nešto izvađen. Ne nužno da bude izvađen. Spomenuli ste cijevi, mislim da cijevi, ako je duboko on kad vidi da je cijev, da neće vaditi van, ali ja mislim da naši ljudi sve vade van. Sve vade van i sve se pregledava, tako da ne smije ništa ostati. Jer mi imamo nekoliko vrsta unutar HCR-a. Firma sama dok radi, ona ima svoju kontrolu. Ona je dužna po zakonu imati svoju kontrolu. Mi imamo nekoliko vrsta kontrola i sve zajedno nas kontrolira još i MUP. I na kraju sud javnosti isto tako kontrolira. Tako da je zbilja teško da nešto izostane iza nas. Strojeve što smo vidjeli, oni vam melju sve do 20 cm ispod. UN-ov standard je 18 cm, naš je 20 cm. Spominjite UN, suradnja međunarodna. Rekli ste mi prije emisije da su i Mađari s nama u situaciji zbog problema minskog polja gore na sjeveru Baranje. Tako je. Pa tu je susjedna Bosna, tu je Republika Srbija, Kosovo, Makedonija i Albanija i ona ima te rubne dijelove minirane. Kakva je suradnja recimo samo na ovom prostoru bivše ex-Jugoslavije? Da, još niste spomenuli Sloveniju i Crnu Goru. I oni imaju. Nemaju oni. Ne, imaju u Bohinjskom jezeru, ako se dobro sjećam. Nešto je bilo u novinama da imaju tamo. Ali ne, zanemarivo je to. Dakle, lider u regiji je HCR, odnosno Hrvatska je lider u regiji. I mi vam već imamo dogovorene sporazume i sa Crnom Gorom i sa Srbijom i trebamo s njima potpisati memorandume o razumijevanju. Ne vlade, nego sad je prvi dio da potpišemo mi kao centri. Dakle, ali svi dolaze kod nas učiti. Međunarodna suradnja, danas je ponedjeljak, danas je počeo jedan tečaj gdje je iz Iraka je došlo 20 ljudi na tečaj koji provodi naša tvrtka kćer HCR CTRO u Topuskom, gdje će oni biti nekoliko tjedana tu da bi vidjeli što mi radimo i kako radimo. Isto tako je danas isti današnji dan je u Srbiji počeo tečaj koji također mi provodimo, a koji su ljudi iz Rusije došli da nauče to nešto što mi znamo. Dakle, sa svima je suradnja više nego dobra, ali još svi uče od Hrvatske. I to ne samo u regiji, nego iz cijelog svijeta dolaze i uče od Hrvatske. A ovo što ste spomenuli za Mađarsku, isto Europska komisija plaća razminiranje hrvatsko-mađarske granice. I sa Hrvatske i sa Mađarske strane. Kakva je situacija sa vodom, morem, rijekama? Znamo da postoje minska polja koja su ostala u vodi. Tko se o tome brine? To isto ako nema vode, sve ingerencija HCR. Znači, čim je voda, tu vi prestajete. A nema, nemojte opet tako. Nije tako. Sve što se vidi, sve će HCR poduzeti, sve. Mi imamo znanje i mogućnosti da to riješimo. Ali recimo podvodne mine pod morem.
Koje su ostale, ne znam. One, pošto ugrožavaju život, za njih je zadužena specijalna policija, oni njih rješavaju na svoj način, u tome su jako dobri, svaka im čast i to za sad drži se pod kontrolom. Ali to nisu mine, to su ili torpeda ili aviobombe, nešto malo mina se nađe, ali ljudi imaju strašno dobre rezultate u tome i sve to oni drže pod kontrolom. Sjećam se, prije par godina bio sam kod gospodina Benka, jedan intervju sam radio i tako smo razgovarali, kažem, sad, evo, tamo je bila priprema za javnost da su otklonjene torpeda u luci u Dubrovniku. Kaže, to prije nisam smjelo reći zbog turista. Da, gledajte, to vam je, sam osjećaj sigurnosti je bitniji od same sigurnosti. Ono. Zato mi mičemo te od turističkih pravaca table. Znate, da jednostavno ljudi steknu osjećaj sigurnosti. Jer da je u mediji iscurilo, neki novinar napiše dobra vijest, ide odmah na naslovnicu. Imali smo problema kad je nizozemski gospodin jedan izgubio nogu na Visu, Mladene, gdje je bio. Pa onda se cijela Europa oko toga raspisala. Nikom to nije u interesu. Nikom to nije ni u interesu. A sve ovo što ste spomenuli ispod vode, u moru ili tako nešto, ti ljudi vrijedno rade i oni vam zbilja to samo zatajno rade, tako da nekada javnost ni ne treba znati. Ako je problem, riješit će se. Kad govorimo o Visu, recimo tim otocima, to je bivši prostor i vojarni. Nepotopivi razarač, da. Ali zanimljivi su podaci da su tijekom razminiranja pronađene mine iz Drugog svjetskog rata. Evo, konkretno, gdje su to bili? Da, na Lastovu, dakle, i na Visu su pronađene, ali na Lastovu je poginuo pirotehničar od protupješadijske mine, engleske proizvodnje iz Drugog svjetskog rata. Ali nije slučaj to samo, recimo, tamo nema ništa, da se opet turisti ne bi uplašili, apsolutno sigurno nema više ništa. Ali evo sad u Darđanskim šumama, gdje sam spomenuo da je bilo veliko minsko polje uništeno 5 tona eksploziva, odnosno minsko-eksplozivnih stvari, tamo su naši pirotehničari tvrtke Mungos isto nabasali na neku ostatke iz Drugog svjetskog rata, iz Solunskog fronta. I isto to ne može isto ostajati, oni sve to kupe i sve se to uništava sada. Ništa gdje prođe. Znači, bez obzira što ona 50-100 godina pod zemljom, ona je još uvijek opasna. Aktivna još uvijek. Aktivna još uvijek, oni su tako napravljeni da budu aktivne. Toliko. Pa mislim, evo, gledajte, pa mi smo sad već od nekim stvarima i 20 godina od Domovinskog rata gdje su mine postavljene, pa ljudi još uvijek pogibaju ili ne znam nešto, one se aktiviraju. One su tako dobro napravljene da im ni požar ne može ništa. Da ne bi ljudi mislili sad će ja nju zapaliti. Neće će zapaliti. Ona je napravljena da požar pređe preko nje. Ili poplava, recimo sad, kad su bile prije velike poplave, pa joj, tu ima mulja. Ne, ona je napravljena da sve to izdrži, da ubije. Vratimo se malo onako novinarskim temama. Ono što se da iščitat kad listate stranice. Pisalo se o dvostrukom razminiranju. Uh-huh. Pa se spominje da je, ne znam, cijena razminiranja jednaka cijeni košne trave. Pa evo, onda je bolje tim ljudima koji se bave razminiranjem da se uključe po Zagrebu, kose parkove, bolje bi zaradili. Da, vjerovatno bi bili sigurniji. I sigurni, ne bi poginuli. Dakle, zbilja je pirotehnički posao jako težak. Oni su cijelo vrijeme svojim radom dužni imati i kacigu na sebi, da, i pancirku i metal detektor, i pipalicu, i svoje čizme, i ne znam nisam što, i još rad u teškim vremenskim uvjetima. Ali HCR ne razminirava. On je vladina agencija, on dobije novce, prikupi novce i on raspisuje javno nadmetanje. Na javnom nadmetanju javljaju se privatne firme. Trenutno u Republici Hrvatskoj 34 firme, 634 pirotehničara. 54 stroja, 20 pasa za traženje mina isto. Dakle, HCR ne razminirava. Nikada HCR nije dao da cijena bude jednaka košnji trave. 3-4 puta, evo možemo reći u putama, znači ne posto, nego je višlja. Ali mi ne možemo vlasniku firme zabraniti da on da neku nisku cijenu. On onda ide dumping cijena. On daje nisku cijenu. Da li on ide dumpingom, da li ima gubitak, ja ne znam. To moraju druge institucije vidjeti da li on proizvodi gubitak i da li to smije. Mi uvijek obavještamo sve moguće institucije kad nam se tako nešto događa. Prvenstveno poreznu upravu tražimo da li je on platio porez, da li je sve podmirio račune, ne znam. Ono što je u našoj moći. Mi ne možemo nekome zabraniti da daje nisku cijenu.
Zašto daje nisku cijenu? Ne znamo, ali on to jednostavno da nisku cijenu. Da li je točno? Nemojte se ljutiti, samo još nešto. Rekli ste dva puta razminiranje. Da. Jako smo mi osjetljivi na to u HCR-u. Cijeli sustav nadzora vaš gleda da do toga ne dođe. Ako vi gledate sa jednog teritorija na drugi teritorij, bilo koliko udaljeno ako ste od njega i kažete joj, jedno treću godinu već idu isto rade. Nikada mi ne radimo isto. Mikrolokacija je različita. Mi da imamo novaca, nam bi najlakše bilo krenuti sa bilo kojeg kraja Hrvatske i gurati taj minski problem ispred sebe. Međutim, kako mi dolazimo do toga što treba razminirati? Prvo, pita se lokalna uprava koja šalje to županiji, županija svaka šalje HCR-u, HCR sve to šalje vladi. Onda kad vlada odredi količinu novaca, onda mi i dodijeli nam što nam je prioritet. Tako da prioriteti mogu biti kao neke flekice, kao crte ili nešto tako. Ova elektroprivreda kada plaća, ona samo plati ispod dalekovoda, nju ne zanima ni sa strane. Vode kad plaćaju, one plaćaju samo korito rijeke, odnosno ne baš korito samo, nego sa strane. Znate, tako da nema duplog razminiranja, nema. I mi smo svjesni da je u medijima nekoliko puta izašlo da ima duplog razminiranja, da mi idemo 3-4 puta isto. Evo, spomenuli ste Pristeg, ako se ne varam, je li tako? Mi smo nekoliko puta već zatvarali cestu D8 koja vodi do Zadra. A zato što je odmah poslije Oluje, ona razminirana samo 2 metra. Onda nakon par godina 20 metara. I sad smo mi gurnuli to sve 200 metara. 200 metara je ta udaljenost gdje mi možemo raditi bez zatvaranja ceste. Evo, i neko će onda reći ko je bio jednom ili dva put reći da radimo jedan te isti posao. Ne, ona 2 metra do ceste mi ne razminiramo, ona su razminirana. Odnosno onih 20 što je rađeno nekoliko godina nakon Domovinskog rata. I tako kada vi gledate velike površine u Slavoniji, onda kaže rade jedno te isto. Kad dođete na mikrolokaciju, nema šanse. Nakon svakoga našeg razminiranja ide geodetska izmjera koja može fulati samo 2 do 3 cm. I onda nam se to upisuje sve u karte. I taj naš MIS portal, što su gledatelji vidjeli gdje se karte pojavljuju, gdje vidimo, sve se slijeva na jedno mjesto i onda se može točno pratiti tijek našeg razminiranja od kad je MIS portal, odnosno kad je taj jaki kompjuter stavljen unutra, što je isto donacija Norveške. Da vas pitam, da li je točno da vi plaćate po pronađenoj mini, pa da se onda umjesto uporabe ovakvih strojeva koji su bili pokazani, šalje ljude da ručno vade mine, i time ugrožavaju svoj život isključivo zbog profita i novca? Ne, gledajte, ne plaća HCR nikako po pronađenoj mini. Nego mi imamo projekat veličine 100, 200 tisuća kvadrata, 300, milion kvadrata, 1.300.000 kvadrata. Ove godine najveći projekat naš za sada, dole u Šibenskoj županiji. To vam Tadžikistan razminira u godinu dana, mi smo to riješili za 30 i nešto dana. Ali ne, pirotehničari nisu plaćeni po pronađenoj mini. Nikako, nema šanse. Pa tu idu ispred njih strojevi i onda kad se mina pronađe, ona je dužna se prijaviti HCR-u. Sve jedna mina se mora prijaviti HCR-u i sve vam se to pohranjuje u taj centralni kompjuter i onda mi tako da znamo što nas čeka u budućnosti, odnosno gdje su mine pronađene. Jer ako neku minu nismo pronašli, spomenuli smo sad zvončiće ono oko Gospića, mi točno znamo koliko u svakom orkanu ima zvončića. I kad mi dođemo na mjesto gdje orkan nije eksplodirao, mi tražimo dok ne nađemo sve zvončiće. Ako su eksplodirali, mi ih ne možemo naći. Evo, mislim, moramo i tako ići. Ili po zapisnicima. Ima i negdje minski zapisnici. Ako je prikazano 6 mina da ima unutra, 60, 600. Da li nikad ne možemo se uzdati u te zapisnike? Ne možemo se pouzdati jer neko je možda i namjerno ovako onako, ali mi to stavimo velik prostor i onda njega sve da se rata, pa onda uđe se u njihovo polje pa malo to premjestite da to drugačije izgleda. Ljubav je obostrana, tako su i radili kod nas. Da. Kad smo kod ljubavi, spominjalo se da ste uprava Hrvatskog centra za razminiranje sebe dodijelila povlašteni status, da ste se dodijelili beneficije na radni staž koje ostvaruju inače pirotehničari. Da. Je li to istina? Da, pisalo je to u novinama. Dakle, rekao sam već prije da MUP nadzire HCR. I bio je inspekcijski nadzor u MUP-u i između ostalog su i to spomenuli. Ali ti ljudi vam rade u minskim poljima.
Ne uprava, nema ravnatelj, sigurno nema beneficiju. Nemam ja beneficiju, meni je ne treba, hvala lijepo, ja imam dva uvjeta za mirovinu, meni je sasvim dobro i tamo gdje jesam, ja bi se odrekao automatski toga. Ali ti ljudi, svi koji ulaze u minsko sumljivo područje, oni imaju beneficirani znači, staž. Neki sukladno, sukladno zakonu, molim, da. To je sve sukladno zakonu, mi poštivamo zakon. A isto tako je bilo tamo rečeno da naši ljudi nemaju državni stručni ispit. Da. Dakle, zašto nemaju? Zato što mi nismo državni službenici i namještenici. Mi nismo, mi smo javna služba. Mi nemamo, nama jednostavno ne treba državni stručni ispit. Ja mislim da ga čak ne možemo ni polagati, da ja ne mogu ljude slati na polaganje. Između ostalog, ja sam ovako malo težak na novcima, ja ne bi ni plaćao. Sve što se ne treba plaćati, ne. Kakva je situacija sa pirotehničarima, gospodin Crnković? Kako su oni zaštićeni? Da li sindikati vode brigu o svojim ljudima? Pa imaju nekoliko sindikata, pirotehničari. Dakle, spomenuo je ravnatelj, njih je 634 trenutno licencirane u Republici Hrvatskoj. Imaju svoje sindikate, imaju kolektivni ugovor kojem također točno po odredbama su zaštićeni. Tako da smatramo da je to, da je to doista dobro napravljeno i razrađeno, a na kraju krajeva tako i treba, jer je to takav posao da treba biti maksimalno razrađen i zaštićen. Znači, nije, sjećam se prije par godina tadašnja firma AKD Mungos su prosvjedovali zbog situacije, kako je danas sa njima? Ne prosvjeduju. HCR je odlukom vlade dodijeljen, Mungos je dodijeljen HCR, ne obrnuto, Mungos je dodijeljen HCR-u, ljudi imaju posla i evo, vidite da ne prosvjeduju. Koliko se plaća se može znati? Da, kako da ne, pitajte sindikate, pitajte njih slobodno, nema... Spominjali su neke iznose, onako, iznad 10.000 kuna. Oprostite, ništa, jednom sam rekao nešto oko njihovih plaća, onda su me rekli da ne mogu ja o tome govoriti, mislim da su u pravu, naručite sindikate, neka oni govore o tome. Ja mogu govoriti za HCR, mogu govoriti za svoje tamo dijelove firme, ali za njih ne mogu. Spomenuli ste Tadžikistan, ako se ne varam, danas je izaslanstvo, gospodinota je tamo... Da, ne, oni su u Kazahstanu. Kazahstanu. Dakle, izaslanstvo HCR-a, odnosno klastera, takozvano klastera, je u Kazahstanu. Nije to naš jedini izlazak van. Dakle, evo i gospodin Crković je spomenuo ovaj simpozij, 45 zemalja iz Libije, od Libije su bili... Da, što je sa Libijom? Jel ćemo imati posla tamo? Čekam. Da, pa evo, mislim, to je samo da pratite naše stranice, molim vas, kad idete u Oraše, da isto pogledate, bar s ove strane, pogledate ovo, ali usput ćete vidjeti novosti da su naši ljudi već bili u Libiji. Još rat, mogu reći, ajde, završio je tamo, već su naši ljudi otišli tamo, gospođa Đurđa Adlešić, kao upraviteljica zaklade Hrvatska bez mina, moj zamjenik i jedan pomoćnik koji ima ovlasti da ulazi u minsko sumljivo područje, kojeg su prozivali zato na ovo malo prije što smo rekli da ima bezveze ovlasti. Dakle, oni su bili u Libiji, tamo su educirali lokalno stanovništvo, nemaju ovlasti za rad u Libiji, da ne mislite da su razminirali. Ali onda su nakon toga odmah Libijci došli kod nas. U jednom jakom sastavu došli su kod nas i potpisani su neki sporazum i sad mi tražimo da se potpiše sporazum opet između centara, znači HCR-a i njihovog dobro. Centra i naš je jedini cilj da naše tvrtke otiđu u Libiju. Ajmo reći, nažalost, dobra strana da poznajemo to oružje koje oni imaju tamo dalje. Sve, apsolutno sve ono što oni imaju, mi malte ne imamo u svojim skladištima da možemo odmah ljude educirati. Što ako se pronađe neka kemijska sredstva? Nažalost, toga ima na terenu, najđe vaši djelatnici naiđu na tako što onda ste? Ako je problem, tu mi ćemo ga riješiti, nema nikakvih problema. Ne zafrkam, ali ako se naiđe na tako nešto, uvijek će se objavljestiti HCR ili DUZUS ili MUP koji će to znati adekvatno zbrinuti. Vratimo se, evo, pri kraju smo emisije, onome što smo tu, da javnost informiramo oko mine, koje još uvijek su, nažalost, prisutne. Da. Ja sam rekao još 200 godina, vi ste me ispravili još nekih 7 godina. Tako je. Ako bude novac. Ako bude novac. A što ako ne bude? Prvi put smo imali potpisan do 2009. da smo trebali razminirati se, pa je jako puno novaca trebalo. Pa smo onda tražili produženje do 2019. i sada opet može se, kao svaki ugovor, može se tražiti prolongacija za određeni broj godina.
Ali mislim da smo mi na jako dobrom putu da se razminiramo. Imamo tu Europu, sad mi sutra dan ulazimo u Europu. Mi imamo europske fondove iza nas koji nas mogu pratiti. Još samo da se oko toga malo, aj možemo reći, jače ekipiramo. Ali mislim da HCR jako, jako puno novaca povlači izvana. Spomenuli smo jedinstveni portal u svijetu. Tako to je portal koji, na kojem se može vidjeti. I scan centar jedinstveni. Da. Minske sumnjive površine, svi oni koji idu u prirodu, idu malo planinari, ribari, bilo gdje mogu, imaju priliku besplatno logirati se, vidjeti. Bilo je na televiziji, pokazali smo, ništa ne košta, ništa ne mora. Ne, ništa ne košta, da pače, čak ljudi mogu vidjeti gdje je to i ako misle da treba negdje staviti tablu, bilo mailom, bilo da kažu lokalnoj upravi. Što je... Znači, ako primijete da nešto nije dobro u crtanju... Ma, slobodno, samo da pošalju mail na HCR, mi na svaki mail odgovaramo, provjeravamo sve. Naša je dužnost i zakonska obveza, jednom godišnje sve jedna tabla u RH se provjeri. Jednom godišnje sve jedna tabla mora biti provjerena. Spomenuli smo Osijek, sad je krenulo uništavanje tog jednog od najvećih minskih polja. Da. Koliko će to trajati? Dakle, to je samo jedan dio. Ove godine mi smo pronašli oko 2500 protupješačkih, protutenkovskih mina i 2000 neeksplodiranih ubojnih sredstava. Znači i granate, bombe, maljutke, sve što se nađe, sve mi kupimo i sve se uništava. Mislim da je to u Zološkom vrtu, odnosno u Daždžanskim šumama, da je to uništeno. Sada ako je još nešto, ako oni pronađu, to će ovih dana uništiti. Ali, dakle, to je, dobro ste rekli, jedno od najvećih minskih polja. Mislim da mu još nismo došli do kraja, ali je jedno od najvećih minskih polja u Duboševici, na granici sa Mađarskom, isto tako. Tamo smo pronašli, mi se čini, 500 protutenkovskih mina. U okolici Gospića, što smo pričali, isto nalazi se jedno veliko minsko polje onih takozvani šestica mina sa antenama, protutenkovskih mina što imaju antene. Dakle, one su dosta gadne za razminirati. Da, to evo, ljudi uvijek možda malo to olako gledaju, ali zbilja je taj posao. Kogod ne zna, bolje da ne dira. Ako se možemo vratiti na pouku emisije, molimo, nemojte ulaziti u minski sumnjivo područje. Ako vidite nešto bilo, lokalnoj upravi, policiji, DUZUS-u, nama, 1-9-2. Samo da javite. 192 sa policijom imamo izvrsne odnose. I osobno dolazim iz policije, ali oni imaju ono svoje manje oružje, manje tragedije. I na svaku takvu prezentaciju oni zovu i HCR, i HCR se odaziva isto, govori svima da ne diraju tako nešto ako naiđu. Evo, poruka za kraj. Što reći svima? Molimo, nemojte dirati naše table, to su i vaše table. Poštujte te naše znakove i da mi ne moramo kupovati nove znakove. Otprilike razminirali bi još otprilike 10-20 nogometnih igrališta. Samo za znakove? Samo za znakove. Godišnje? Godišnje, da. Evo, dragi gledatelji, ja se nadam da ste imali prilike vidjeti, čuti sve što su naši gledatelji rekli. Nemojte ići u minske sumnjive površine. Ako idete negdje gdje ne znate, pogledajte portal, vidite, provjerite da li je siguran prostor. Želim vam ugodnu noć, ostanite u ZN televiziju, vidimo se sljedeći tjedan. Stočari, poljodjelci, lovci, ribolovci, šumari, planinari, djeca. Jeste li svjesni opasnosti? Mine su još uvijek oko nas.